Stigo je Zoran Pusić koji nije čuo kako smo mu pljeskali prije. Ja ga pozivam da dođe. On je došao sa prosvjeda. Da se obrati sa par rečenica. Ne možemo biti na istim mjestima, na različitim mjestima u isto vrijeme, pa evo ovim putem izražavamo međusobnu podršku. Dobar dan. Da, nismo baš uspjeli da vam dovedemo mađarskog predsjednika i našu predsjednicu, da uveliča ovaj skup i da se pokaže zbog čega već desetljećima kao aktivisti pokušamo nešto napraviti. Konk je nastao naprosto tako, ja nisam bio na početku, vjerojatno su ljudi koji su prije toga govorili, rekli, sjećam se kad smo sjedili na... Kad smo sjedili na balkonu na Ribnjaku, poslije onih ukradenih izbora za gradonačelnika i kad smo odlučili da treba nešto napraviti. Uvijek je to od jednog manjeg broja ljudi inicijativa i čovjek može biti samo sretan i zadovoljan da je ta inicijativa koja je tada bila pokrenuta zbog određenog događaja, ali zbog generalne tendencije koja nije nestala ni danas, da je ta inicijativa saživjela 20 godina i drago mi je da se toliko ljudi uključilo kroz tih 20 godina u rad GONG-a. A sve ovo skupa, mislim da se to odnosi na sve nas, jel, kako godine prolaze, ovo da ste još uvijek aktivisti je zapravo jedini eliksir mladosti koji postoji. Živite!